psuje, urla, divlja, prevrće stol i to sve pred djecom. Da, nogometni trener iz Bogdanovaca dobio je otkaz za snimka iz slačionice, šokirala je Hrvatsku. Sada već bivši trener žali zbog ispada, a s njim, s upravom kluba, ali s roditeljima, razgovarao je Bojan Uranjak. Ovako je počelo, a nastavilo se psovkama i prijetnjama. I za kraj ultimatum. Četiri bola još ću četiri bola. Dobit ćete batina, ne bude tako. Trenerovim ponašanjem roditelji djece koja igraju u klubu, ali i mještani Bogdanovaca su šokirani. Svašta su, kažu, vidjeli, ali ovo nema opravdanja. Tijelo su djeca i odirala loše, Bože moje, dogodi se, ali sigurno da ovo ne bi poželio nikome. Da se djeca na takav način tretiraju i mislim da ta vrsta komunikacije zapravo uopće nije dobro došla u sportu. Ovdje djeca džabe treniraju. Ide se što više djece okupiti i odgajati djecu. A ovo je ispalo kontra, zašto je tako ispalo, to niko ne zna. Nasilni trener nije htio pred kameru, ali je telefonom poručio da je svjestan pogreške i da mu je žao, te da je htio imitirati Čiru Blaževića. Na njegovom jednom motivacijskom, u koji sam loše u stvari prezentirao, i ispalo je kako ispalo. Žao mi je svih ljudi koje sam svojom gestom, svojom reakcijom iskreno se ispričao. U klubu su incident ocijenili sramotnim i degutantnim, te odmah smijenili trenera. Osudili smo ponašanje već našeg bivšeg trenera juniorske momčadi i prekinuli smo suradnju s njim. Ispričali su se i roditeljima i djeci koja s novim trenerom nastavljaju dalje. Imali smo jako lijep trening i djeca će nastaviti. Još imamo 5 utakmica. Ja se nadam da će biti sve dobro. Reagirao je i HDZ, čiji je bivši trener Lovrić član, te najavio stranački stegovni postupak. Strogo osuđujemo ovaj oblik kao i svaki drugi oblik nepoželjnog ponašanja, verbalnog ili fizičkog nasilja, a osobito neprimjerenog ponašanja prema mladima. Mladi su njihova budućnost, kažu u nogometnom klubu koji djeluje od 1947. godine, u kojem danas igra 100 mladih nogometaša koji što brže žele zaboraviti ružne scene iz slačionice.